Natura Studio krenuo je u potragu koja je trajala skoro 2 godine za najbolji prozor, evropski prozor za pasivne kuće. Kako ne bismo pogriješili, nismo željeli ništa prepuštati slučaju i odlučili smo se za najbolji europski prozor. Nije on najbolji samo danas, on je najbolji već nekoliko desetaka godina. Zapravo radi se o prozoru ili o tvrtki koja je najstarija u Europi sa proizvodnjom prozora, koja ima najviše iskustva i koja najviše novaca ulaže upravo u sve detalje, znači u istraživanje prozora i svih detalja za pasivne kuće. Tvrtka djeluje na području Hrvatske negdje oko 10-ak godina, nešto manje od 10-ak godina i mi smo jedni od sretnih partnera koji možemo surađivati sa ovom tvrtkom. Naime, pasivna kuća krije niz malih, sitnih detalja nakon kojih, ako ih pogriješimo, ona ne može biti pasivna. Jedan od njih je prozor. Nismo željeli pogriješiti. Tu se ne radi više samo o prozoru, radi se o kompletnom znanju ugradbe prozora koja je jednako bitna kao i prozor. Prozor ne predstavlja samo staklo, prozor ne predstavlja samo okvir, niti samo otvor na zidu, već i svo znanje kako zapravo taj detalj stakla, okvira i zida spojiti u nešto što će kasnije biti detalj, vrlo važan detalj, nepropusni detalj, zrakotesni detalj pasivne kuće. Do danas još nitko nije uspio napraviti bolji prozor, mnogi su tu negdje, svi se kreću, no međutim tvrtka Internom ima najveći tim i najviše novaca ulaže u istraživanje kako bi zadržalo prvo mjesto. Popeti se na prvo mjesto nije teško, ali ostati toliko godina to je jako, jako teško.